Živim u apartmanskom naselju koje obično ima vrlo malo otvorenih parkiranih mjesta. Parkiralište je spojeno između dvije stambene zgrade, kao takav obično. Završavam parking na samom kraju lotija i moram se prošetati do svog stana, koji se nalazi ispred zgrade koja je na desnoj strani parkirališta. Oko 5,5 sati dok sam prolazio kroz parkiralište, primijetio sam naljepnicu na stražnjem dijelu automobila koji je oglašavao Twitch stream. Mislio sam da je lijepo, konačno, susjedov koji je bio u igri. Fotografirao sam naljepnicu na telefonu kako bih kasnije mogao provjeriti struju, a zatim sam nazvao lokalnu trgovinu pice kako bi naručio sebi picu. Oko sat vremena nakon povratka kući stigla je pica koju sam naručio, a ja sam sjedio za svojim stolom pregledavajući Reddit. Sjećajući se naljepnice Twitch, izvadio sam telefon i pronašao sliku. Stream je bio veoma zanimljiv. Čovjek od oko 40 godina koji je sjedio na crvenom kožiranoj stolici igrao je Outlast, imao je plave oči i crnu kosu i debelu bradicu koju bih želio da uspijem da imam. Njegov je stan izgledao identično mome, što nije bilo iznenađujuće jer smo živjeli u istom apartmanskom naselju. Nikada prije nisam poznao toga čovjeka i kao takav je morao pretpostaviti da je živio u drugoj zgradi. Dok je imao zlosutan ton, nije čak ni igra koju je dala taj ton. Nešto o njegovom pričušćivanju na zaslonu nije pogriješio, nije reagirao na skakanje, nikada nije promijenio izraz lica. Upravo je gledao izravno na svoje monitore, igra je udarala, vraga, stvarno je dobar bio u Outlastu, pomislio sam. Postavljanje stolova ima 3 monitora, ima 2 primarna monitora na kojima radim svoj programski rad i veliku 60-inčnu televiziju iznad njih, gdje sam uglavnom prolazio Netflixu ili Hulu, a neko vrijeme je Twitchov talk bio na mojem parinarnom monitoru u streamu. Međutim, preselio sam stream na moj veliki televizijski zaslon. Kratko sam zaspao, na posao sam izvukao 12-sotni pomak i bio sam umoran. Probudila me zvonjava telefona, telemarker. Udario sam odbit, uspostavio sam se potoku, samo da shvatim da je tiho. Čovjek je još uvijek sjedio sa istim bezazrižnim licem, zureći objekt koji je upravo ispod kamere. Tijek više nije bio na zaslonu računara nego na njegovom prozoru. Kroz potok mogao sam vidjeti čovjeka, plavu kosu na glavi, sjedeći na njegovom krevetu. Moja je krv bila hladna i jeziva dok sam okrenuo glavu. Čovjek je u potoku okrenuo svoju glavu, pozorno sam usmjerio natrag na zaslon. Traka sada podigne pogled i nasmiješi se, nikada neću zaboraviti taj osmijeh. Usta su mu se otvorila, skočio sam i zatvorio zavjese, podigao sam slušalicu i počeo sa biranjem telefona da pozovem policiju. Šaptač u gotovo šaput rekao: čujem i tebe. Stream je sada postajao crn, preklop live nestao je sa ekrana. Krenuo sam na računalo, primijetio sam da imam više spremljenih tokova. Svaki tok slijedio je ovaj događaj. Igra se odigrala 1 sat. Zaslon je postajao crn, ispunjava se boja na zaslonu, a onda sam bio na ekranu. Iskrivljene udaljenosti između naših zgrada. Isječci su se vratili tjednima, mjeseci, 135 video zapisa. Svaki od njih potoči igri, a zatim mene. Ovo je bilo prije 2 dana, mislim da ću se sada vratiti na tok, ne znam šta da radim. Gledao sam struju sat vremena, kao i obično, igrao je igru, potpuno bez emocija, tama. Pogled na fotoaparat, govorio sam i odgovorio, on može čuti sve što kažem. Nemam mikrofon, moji prozori su zatvoreni, postoji li još neko objašnjenje od toga da je bio u mojoj kući i prislonio ga, bojim se napustiti jer je vani mračno i nitko ga nije bilo vani. Priopćio sam prijatelja kao što je predloženo, rekao da će me nazvati policijom. Ovo je bilo prije više od 35 minuta, policijska stanica je udaljena 5 minuta. Zaključao sam sva vrata, ali primijetio sam da je moj rezervni ključ nedostaje. Da bismo odgovorili onima koji kažu da se branim, ja sam čovjek od 1,60 cm koji nema oružje osim noža odrezka. To je mojoj strani, ne znam gdje ovaj tip živi, u zgradi pored mene nalazi se 16 apartmana, a on bi mogao biti u bilo kojem od njih.